Pada li srbijanska vlada? Danas je u Beogradu bilo burno. Predsjednik Demokratske partije Dragan Đilas rekao je da žurno raspuštanje vlade i raspisivanje privremenih izbora jedini izlaz iz sadašnje situacije u kojoj se Srbija nalazi. Aktualni premijer i predsjednik Socijalističke partije Ivica Dačić to nije shvatio nimalo naivnom prozivkom, pa je odmah zakazao obraćanje javnosti. Nema razloga za vanredne izbore, kazao je premijer Srbije Ivica Dačić na vanrednoj konferenciji za novinare održanoj nakon sjednice predsjedništva njegove Socijalističke partije Srbije, na kojoj je glavna tema bila aktualna politička situacija. Istakao je da su zadaci vlade suviše važni da bi njihova realizacija bila prekinuta. Niko nema pravo da zaustavi Srbiju zbog svojih parcijalnih političkih interesa ili interesa raznih struktura koje žele da upravljaju Srbijom bez obzira što ih narod nije birao na izborima. Osvrnuo se Dačić i na optužbe sa kojima je suočen u posljednje vrijeme, između ostalih i za kontakte sa grupom narkobosa Darka Šarića, ocijenivši kako je osnovna ideja prikazati premijera nepodobnim. Zbog svega što se dešava u državnom vrhu Srbije, predsjednik Demokratske stranke Dragan Đilas zatražio je raspuštanje parlamenta i hitno raspisivanje prijevremenih izbora. Na izbore koji, da budem potpuno realan, ne odgovaraju u ovom trenutku Demokratskoj stranci, jer smo mi u procesu reformi koji još uvijek nije završen, ali izbori koji sasvim sigurno odgovaraju Srbiji. Zbog sumnje o kontaktima sa Šarićevom grupom ostavku Dačića zatražila je i Demokratska stranka Srbije kao i Liberalna demokratska partija Čedomira Jovanovića, koja optužuje vladu da ugrožava i posljednje temelje Srbije kao države. Ako imamo svakodnevna licitiranja sa tim hoće li biti izbora ili neće biti izbora, ja vam kažem bolje da idemo odmah na izbore. Bolje da zaustavimo kreiranje još lošijeg ambijenta nego što je sada. U ponedjeljak će zasjedati i predsjedništvo Srpske napredne stranke, a jedna od tema će, prenose srbijanski mediji, biti vanredni parlamentarni izbori. Naprednjaci ponavljaju da će odluke uvijek donositi u skladu sa interesima naroda, ali i insistirati na sprovođenju istrage i hapšenju odgovornih u aferi Šarić. Mogućnost vanrednih izbora već dugo se spominje u srbijanskoj javnosti, iako mnogi smatraju da oni Srbiji ne bi donijeli ništa novo.